Pozdrav svima. Evo, nakon 3 mjeseca pauze i bavljenja drugim stvarima, u suštini na kraju krajeva i samim sobom, došao je trenutak da nastavim serijal Bolest kao put i da konačno nakon cijelog uvoda kojeg ću proći, da krenem i sa oboljenjima koje su se tu opisuju, njihovi uzroci te i iscjeljivanjima, odnosno videima iscjeljivanja koja ću raditi na tu temu. Svakako i svima ću i preporučavati da prije nego što se počnu baviti iscjeljivanjem, da prouče zapravo bolest kao put i bolest kao govor duše, koji će isto biti u budućnosti, da bi razumjeli šta je zapravo bolest. I to je ono što cijelo vrijeme zapravo i promoviram na svojoj Facebook stranici i sada u mobilnoj aplikaciji, je da je bolest samo simptom, odnosno bolest je samo poruka koja se iz nesvjesnog spustila u tjelesnost. To je ono što sam čitao u prijašnjem poglavlju u knjizi. Znači, događa se zato što poruku nismo čuli dok je bila na misaono-mentalnoj razini, kada ste mogli čuti kroz misli neke suptilne stvari. Misli, čisto ukratko, kad sam već spomenuo misli, da imate zdravu referencu, ne ono što se danas, nažalost, pretjerano spominje u određenim videima, koučevima, ne znam, sad ne pratim sve, ali misao nije problem, isto kao što ni bolest nije problem, i promjenom misli nećete ništa promijeniti. Ispod misli stoji emocija, a ispod emocije stoji neki događaj koji je to sve prouzrokao. Naravno, taj događaj može nastati zbog karmičkih i drugih ovih razloga. I danas sam baš stavio post u kojem sam napisao da zapravo je bolest samo glasnik. I nećete se valjda ljutiti ili boriti sa glasnikom. Ista stvar je s mislima. Misao je isto samo glasnik. I nećete se boriti ili mijenjati misli. Jer mijenjate glasnika, a ne mijenjate zapravo ono što je uzrokovalo tu misao. Sada se ne vežem za tu temu misli i šta su zapravo misli, šta zapravo nisu misli. I da se ne zapetljam u cijeli jedan Vortex, ja ću se vratiti onim temama kojima se i trebam baviti i onim temama kojima vam stvarno mogu pomoći. Stoga, znači, najavljena druga tema, prije par dana sam na svom Facebooku najavio, zove se polaritet i jedinstvo. Mala napomena, ovo poglavlje je malo veće, ja mislim da je jedno od najvećih, ako ne i najveće u cijeloj knjizi, vidit ćemo. Stoga će definitivno ovaj video trajati jedan od najdužih, pa ako vam dosadi, pauzirajte ga i nastavite ga. I ako naletite na nešto što niste razumjeli što sam rekao, zaustavite, malo vratite unatrag i ponovite. Zaista je bitno, ako patite od određenih stanja, bilo akutnih ili kroničnih, dugotrajnih, da razumijete ovo. Bez osnova ovoga, ja osobno smatram da nema iscjeljenja. Bez razumijevanja psihoenergetike i psihoemotivnog sklopa i kako emocije psiha utječu na to sve i zašto se to sve događa. To piše u ovoj knjizi i na tome baziram svoj energetski i iscjeliteljski rad. I sad, kroz video ću vam staviti par slika kad dođem do određenog dijela gdje treba biti. Od nekih slika ima koje vam želim pokazati, pa ću ja editirati video tako da vi to, da vam se prebaci na to i da to vi vidite na kraju krajeva i da ja to razjasnim što bolje zapravo mogu mojim trenutnim mogućnostima i znanjima. Znači, drugo poglavlje uvoda je polaritet jedinstvo i zapravo poglavlje kreće Isusovim riječima,
i kaže. Isus im reče, kad od dvoga napravite jedno, i ako od unutarnjeg napravite vanjsko, a od vanjskog unutarnje, i ako ono što je iznad bude kao ono što je ispod, i kad od muškog i ženskog načinite jedno, tako da muško više ne bude muško, niti žensko da bude žensko, i ako načinite oči umjesto oka, i ruku umjesto ruke, i stopala umjesto stopala, sliku umjesto slike, tada ćete ući u kraljestvo. Ovo je Evanđelje po Tomi 22. Tako piše. U svakom slučaju, mini kratak uvod da ja krećem. Osjećamo se prisiljeni i u ovoj knjizi posegnuti za jednom temom koju smo već obradili u knjizi Sudbina kao šansa, a to je problem polariteta. S jedne strane rado bismo izbjegli dosadna ponavljanja, a s druge strane razumijevanje polariteta je nužan preduvjet za sve daljnje misaone tokove. Naposljetku, bavljenje polaritetom teško je pretjerati, jer ipak on predstavlja središnji problem našeg postojanja. Kad čovjek kaže ja, ograničava se od svega onog što doživljava kao ne ja, odnosno kao ti, i s tim korakom postaje zatočenikom polariteta. Njegovo ja sad ga veže za svijet suprotnosti, koji se ne cijepa samo na ja i ti, nego na unutra i vani. Ženu i muškarca, dobro i zlo, točno i netočno i tako i dalje. Ego čovjeku onemogućuje da u bilo kojem obliku opazi, spozna ili makar samo zamisli cjelinu. Svijest sve cijepa i rastavlja na parove suprotnosti, koje, kad nas izazovu, doživljavamo kao sukob. Oni nas prisiljavaju razlikovati, a potom i donositi odluke. Naš razum ne radi ništa drugo nego stvarnost neprestano rastavlja na sve manje i manje dijelove, odnosno analizira, i razlikuje među dijelovima, odnosno razlikovna moć. Tako se onda jednom dijelu kaže da, a drugom se istodobno govori ne, jer suprotnosti se, kao što znamo, isključuju. Ali sa svakim ne, sa svakim isključenjem cementiramo naše bivanje nezdravim. Jer da bismo bili zdravi, ništa nam ne bi smjelo nedostajati. Možda se na ovom mjestu već može osjetiti koliko je tema bolesti, bolest ozdravljenje, tijesno povezana sa polaritetom. Mogli bismo sada to formulirati jasnije. Bolest je polaritet, ozdravljenje je prevladavanje polariteta. Ponovit ću. Bolest je polaritet, ozdravljenje je prevladavanje polariteta. Sad kako dalje budem čita, bit će jasnije na što se točno to misli, zašto se misli da je bolest polaritet, jel? Da ne bi sad bilo zabune. Iza polariteta na koje nailazimo kao ljudi stoji jedinstvo, koje ono sveobuhvatno je jedno u kojem suprotnosti još miruju nerazlikovane. To područje bitka još nazivamo svemirom, koji po definiciji obuhvaća sve, zbog čega ne može postojati ništa izvan tog jedinstva, odnosno tog svemira. U jedinstvu ne postoje ni promjena, ni mjena, ni razvoj, jer jedinstvo ne podliježe ni vremenu, ni prostoru. Sve jedinstvo je u vječitom miru. Ono je čisti bitak bez oblika i bez aktivnosti. Zamjetno je da su svi iskazi o jedinstvu nužno formulirani negativno, to jest da samo niječu nešto. Bez vremena i bez prostora niču, bez promjene i bez granica. Svaki pozitivni iskaz
potječe iz našeg rascijepljenog svijeta i stoga se ne može primijeniti na jedinstvo. S gledišta naše polarne svijesti, jedinstvo nam se stoga prikazuje kao ništa. Ta formulacija je točna, ali kod nas često izaziva pogrešne asocijacije. Zapadnjaci tako najčešće reagiraju sa razočarenjem kad primjerice doznaju da stanje nirvane, s kojim zapravo teži budistička filozofija, znači otprilike ništa, doslovno gašenje. Ljudski ego uvijek želi imati nešto što se nalazi izvan njega i krajnje nerado shvaća da se samo mora ugasiti, ne bi li bio jedno sa svime. U jedinstvu sve i ništa sklapa se u jedno. Ništa je lišeno bilo kakve manifestacije i ograničenja i time izmiče polaritetu. Prvotni uzrok sveg bitka je ništa. Što se kaže, to je Tao u Kineza i neti neti u Indijanaca. Ono je jedno, pardon, ono je jedino što postoji bez početka i bez kraja od vječnosti do vječnosti. Na to jedinstvo možemo usmjeriti pozornost, ali ga ne možemo zamisliti. Jedinstvo je polaritet spram polariteta. I stoga je misano obvezatno, što više, do određenog stupnja čovjek ga može iskusiti i doživjeti, razvijeli kroz određene vježbe i tehnike meditacije sposobnost da bar kratkoročno ujedini polaritet svoje svijesti. Ali ono što uvijek izmiče jezičnom opisu ili misaonoj analizi, jer našem mišljenju upravo kao vlastita pretpostavka treba polaritet, spoznaja nije moguća bez polariteta. Bez rascijepa na subjekt i objekt, na onoga ko spoznaje i na samu spoznaju. U jedinstvu ne postoji spoznaja, postoji samo bitak. U jedinstvu prestaje sva čežnja, svo htjenje, sva težnja i sve kretanje, jer više ne postoji vani za kojim bi se moglo čeznuti. Stari je paradoks da se samo u ništavilu može pronaći punina. Okrenimo se ponovno području koje je za nas sa sigurnošću izravno iskustvo. Svi mi posjedujemo polarnu svijest, koja skrbi da nam se svijet ukazuje polarno. Važno je da sami sebi priznamo kako polaran nije svijet, nego naša svijest preko koje iskušavamo svijet. Promotrimo sad zakone polariteta na konkretnom primjeru kao što je dah, koji čovjeku posreduje temeljno iskustvo polariteta. Struja udisaja i struja izdisaja izmenjuju se neprestance i tako tvore ritam. Ali ritam nije ništa drugo nego neprestana mjena dvaju polova. Ritam je temeljni uzorak sveg života. Na isto misli fizika kad kaže da se sve pojave mogu reducirati na titraje. Uništava li se ritam, uništava se život, jer život je ritam. Tko odbija izdahnuti, ne može ni udahnuti. Po tome vidimo da struja udisaja živi od struje izdisaja i bez svog suprotnog pola nije sposobna egzistirati. Jedan pol živi od drugog. Oduzmemo li jedan pol, nestat će i drugi. Tako iz napona između dvaju polova nastaje elektricitet,
oduzmemo li jedan pol, elektricitet će nestati u cjelini. Ovdje ću se opet samo referirati na kratko, na opasnosti forsiranog pozitivnog razmišljanja. I to što se danas još uvijek, nažalost, još uvijek se forsira isključivo pozitivno, pozitivno, pozitivno. Ponovit ću ovaj dio, pa ga primijenite na pozitivno negativne misli. Po tome vidimo da struja udisaja živi od struje izdisaja i bez svog suprotnog pola nije sposobna egzistirati. Dalje od toga ne treba. Polaritet je poput vrata koja s jedne strane ima natpis ulaz, a s druge strane natpis izlaz. Posrijedi su jedna jedina vrata, ali ovisno o smjeru iz kojeg se približavamo, vidimo uvijek samo po jedan aspekt njihova bitka. Iz te prisile da jedinstvo moramo rastavljati na aspekte koje ćemo potom morati promatrati jedno za drugim, nastaje vrijeme. Jer tek kroz promatranje s visokom polarnom svješću istodobnost bitka promijenit će se u postupnost. U suštini, ponovit ću još jedan put jer je važno, se radi o prolaznosti vremena i percepciji vremena. Znači, iz te prisile da jedinstvo moramo rastavljati na aspekte koje ćemo potom morati promatrati jedno za drugim, nastaje vrijeme. Idemo dalje. Kao što iza polariteta stoji jedinstvo, iza vremena stoji vječnost. Kod pojma vječnosti trebali bi uzeti u obzir da ona u metafizičkom smislu podrazumijeva bezvremenost, a ne kao što je to pogrešno shvatila kršćanska teologija, dugačak vremenskim kontinuum kojom nema kraja. Promotrimo li bilo koji jezik, isto tako ćemo shvatiti kako naša svijest i težnja prema spoznaji izvorna jedinstva cijepa na suprotnosti. Očito je čovjeku ranih kultura još bolje polazilo za rukom i za polariteta vidjeti jedinstvo. Jer u starim jezicima mnoge riječi još posjeduju polaritet. Tek u daljnjem razvoju jezika počelo se mahom kroz pomake ili produženje samoglasnika isprva ambivalentnu riječ pripisivati nedvosmisleno samo jednom polu. Polaritet naše svijesti doživljavamo subjektivno u mijenjanju dvaju stanja svijesti, koja se međusobno jasno razlikuju kao bdjenje i san. Ta dva stanja svijesti doživljavamo kao unutarnje odgovaranje vanjskom polaritetu dana i noći u prirodi. Tako često govorimo o dnevnoj ili noćnoj svijesti ili o dnevnoj i noćnoj strani duše. S tim polaritetom tijesno je povezano i razlikovanje nadsvijesti i nesvjesnog. Tako područje svijesti u kojem smo noću kod kuće iz kojeg proizlaze snovi, danju doživljavamo kao nesvjesno. Riječ nesvjesno strogo gledano nije baš sretan pojam, jer sufiks ne niječe svjesno, a upravo negacija ne pogađa stanje stvari. Nesvjesno nije isto kao i bez svijesti. U snu se samo nalazimo na jednoj strani svijesti. O nepostojanju svijesti pritom uopće ne može biti govora. Nesvjesno, dakle, nije odsustvo svijesti, nego samo vrlo jednostrana kvalifikacija dnevne svijesti, koja ustanovljava da očito postoji još nešto za čime ona, međutim, ne može posegnuti. Pozdrav, evo nas u drugom nastavku teme polaritet i jedinstvo. Kao što sam rekao u prijašnjem videu, razdijelio sam ih na dijelove pošto je tema duža, što se može primijetiti po danu kada snimam ovaj video.
Na kraju će sve to biti spojeno u jedan video, jel? Ali primijetit ćete promjene u trenutku kako i kad je snimano. Ja ću samo nastaviti dalje sa čitanjem i izlaganjem i eventualno vlastitim komentiranjem na nešto od ovoga s čim budem rezonirao. Sad ću vam u video staviti sliku, jer je ta slika isto i u knjizi i ovdje se ta slika i objašnjava, jel? Tako da će se ona sad u ovom trenutku i pokazati dok ja čitam. Kružnica ovdje simbolizira sveobuhvatnu svijest koja je bezgranična i vječna. Periferija kruga stoga nije granica, nego samo simbol za ono sveobuhvatno. Čovjek je od njega ograničen svojim jalstvom, čime nastaje njegova subjektivna ograničena nadsvijest. On zbog toga nema pristupa preostaloj, to jest kozmičkoj svijesti, nje je ne crtica svjestan. Carl Gustav Jung taj sloj naziva kolektivnim nesvjesnim. Razdjelnica između njegovog jastva i preostalog mora svijesti nije međutim apsolutna. Prije bi se mogla označiti kao neka vrsta ovojnice koja je propusna s obje strane. Ta ovojnica odgovara podsvijesti. Ona sadrži kako sadržaje koji su potonuli iznad svijesti, u zagrade zaborav, tako i sadržaje koji se uzdižu iz nesvjesnog, kao što su primjerice slutnje, veliki snovi, intuicija ili vizije. Veća propusnost može dovesti do neke vrste medijalnosti. Stanje prosvjetljenja ili kozmičke svijesti bilo bi, međutim, postignuto tek kad bi se odustalo od granice. Tako da nadsvijest i nesvjesno postaju jedno. Taj je korak međutim istoznačan sa uništenjem jastva, čija se samorazumljivost nalazi u granici. U kršćanskoj terminologiji taj se korak opisuje riječima ja, nadsvijest, i moj otac, nesvjesno, smo jedno. Ljudska svijest svoj tjelesni izraz pronalazi u mozgu, pri čemu se tipična ljudska sposobnost razlikovanja i rasudna snaga pripisuje kori velikog mozga. Nije čudo da se polaritet ljudske svijesti u anatomiji velikog mozga pronalazi kao signatura. Kao što je poznato, veliki mozak raščlanjuje se na dvije polutke koje su međusobno povezane takozvanom moždanom gredom. Medicina se u prošlosti pokušavala različitim simptomima, kao što su primjerice padavica ili neizdrživi bolovi, približiti tako da se ta greda kirurški prereže i na taj način prekinu sve živčane poveznice među dvojim polutkama. Koliko se god taj zahvat činio silnim, nakon takve operacije ne bi se pokazalo gotovo nikakvi spomena vrijedni ispadi. Na taj način otkriveno je da dvije polutke očito predstavljaju dva poprilično samostalna mozga. Ako bi se, međutim, pacijenti kod koji su dvije polutke bile razdvojene povrgnuli preciznim uvjetima testiranja, pokazalo bi se sve jasnije da se dvije polutke u svojim posebnostima i nadležnostima jasno razlikuju jedno od druge. Mi znamo da se živčani putevi lateralno križaju i da zbog toga lijeva polovica mozga inverira desnu polovicu tijela i obrnuto, da desna polovica mozga inverira lijevu polovicu tijela. Povežemo li takvom pacijentu oči i damo mu primjerice vadičep u lijevu ruku, on taj predmet neće moći imenovati. To jest, neće moći pronaći ime koje bi pripadalo napipanom predmetu. Ali mu neće pričinjati nikakve teškoće da ga pravilno primijeni.
ta situacija se obrće. Damo li mu predmet u desnu ruku, sad zna pravo ime, ali ne zna kako ga svrshodno upotrijebiti. Poput ruku, oči i uši također su povezane sa kontralateralnim polovicama mozga. U jednom drugom eksperimentu, jednoj pacijentici s prekinutom moždanom gredom davana su različita geometrijska tijela, odvojena u lijevu i u desnu ruku. Tijekom te serije u vidno polje lijevog oka projicirana je slika akta, tako da je sliku mogla opaziti samo desna polovica mozga. Pacijentica se zacrvenila, smijuljila, ali je na pitanje voditelja pokusa što je vidjela odgovorila. Ništa, samo bljesak svjetla. I nastavila se smijuljiti. Tako slika opažena desnom polutkom do duše vodi do reakcije, ali se misleno jezično ne može zamijetiti i formulirati. Učine li se mirisi dostupnima samo lijevoj nozdrvi, doći će također do očekivane reakcije, ali pacijent neće moći odrediti miris. Pokaže li se pacijentu složena riječ, primjerice kolodvor, tako da lijevim okom vidi prvi dio kolo, a desnim drugim dvor, pacijent će pročitati samo dvor, jer desna polovica mozga ne može jezično analizirati kolo. Takvi eksperimenti provodili su se u novije doba sve češće i instančanije, te su do danas doveli do spoznaje koje se mogu sažeti na ovaj način. Obje polutke mozga jasno se razlikuju u svom području funkcije i učinka, kao i u svojoj nadležnosti. Lijevu polutku mogli bi nazvati verbalnom, jer ona je nadležna za logiku i strukturu jezika, za čitanje i pisanje. Sve podražaje ovog svijeta ona će dešifrirati analitički i racionalno, dakle misliti će digitalno. Tako je lijeva polutka mozga nadležna za brojanje i računanje. Osim toga, u lijevoj polutki svoje sjedište ima i osjet vremena. Polarna specijalizacija dviju polutki poklapa se, međutim, vrlo precizno sa prastarim ezoteričnim učenjima o polaritetu. U taoizmu se Tao, odnosno njegovo jedinstvo, cijepalo na dva prapočela, koja su se nazivala Yang, muški princip, i Yin, ženski princip. U hermetičkoj tradiciji isti polaritet izražavao se simbolima sunca za muško i mjeseca za žensko. Kineski yang, odnosno sunce, simboli su aktivnog, pozitivnog muškog principa koji bi u psihološkom smislu odgovarao dnevnoj svijesti. Princip jina ili mjeseca obuhvaća negativni ženski primalački princip i odgovara nesvjesnom kod čovjeka. Ti klasični polariteti mogu se bez otpora preslikati i na rezultate istraživanja mozga. Tako je lijeva polutka yang, muška, aktivna, nadsvjesna i odgovara simbolu sunca, a time i dnevnoj strani čovjeka. Lijeva moždana polutka inervira i desnu, to jest mušku i aktivnu stranu tijela. Desna polutka je yin, negativna i ženska. Ona odgovara principu mjeseca, odnosno noćnoj strani ili nesvjesnom u čovjeku i sukladno tome inervira lijevu stranu ljudskog tijela. Po ovome lako je uvidjeti kako bi nezdrav bio čovjek koji bi posjedovao samo jednu od dvije moždanih polutki. Ali isto tako, nezdrava je zapravo uobičajena, znanstveno formulirana slika našeg svijeta i našeg doba, jer je to slika svijeta lijeve polutke mozga. S tog stajališta postoji naravno samo ono što je racionalno, umno, analitički korektno i svi su pojavni oblici ovisni i o kauzalnosti i o vremenu. Ali takva racionalna slika svijeta je samo pola istine, jer ona je način gledanja polovične svijesti, odnosno polovica mozga.
Svi oni sadržaj svijesti koji tako rado obezvrijeđujemo kao iracionalne, nerazumne i okultne i fantastične, samo su čovjekove protupolarne sposobnosti promatranja ovog svijeta. Svaki put ozdravljenja ili posvećenja put je iz polariteta u jedinstvo. Korak iz polariteta u jedinstvo toliko je radikalan, kvalitativna promjena, da je polarna svijest može zamisliti samo s mukom ili uopće ne može. Svi metafizički sustavi, religije i ezoterijske škole poučavaju isključivo taj put iz dvojnosti u jedinstvenost. Iz toga nužno proizlazi da sva ta učenja nisu zainteresirana za poboljšanje, nego za napuštanje tog svijeta. Upravo ta točka veliko je polazište svih kritičara i protivnika takvih učenja. Oni ukazuju na nepravednosti i nevolje ovog svijeta, a metafizički orijentiranim učenjima predbacuju da se naspram tih izazova odnose izrazito nesocijalno i bezosjećajno, jer ih zanima samo njihovo vlastito egoistično izbavljenje. Glavne parole kritičara su bijeg od svijeta i nedostatak angažmana. Nažalost, kritičari se nikad ne uzima u vrijeme da neko učenje prvo shvate u cijelosti, a onda ga krenu pobijati, pa se tako brzo pletomiješaju vlastiti pogledi i nekoliko pogrešno shvaćenih pojmova nekog drugog učenja, ne bi li se dobivena zbrka nazvala kritikom. Ti nesporazumi sežu duboko u prošlost. Isus je poučavao samo taj jedan put, koji iz dvojstva vodi u jedinstvenost, a nisu ga u cijelosti shvatili niti njegovi vlastiti učenici. Dok je iznimka je Ivan. Isus je polaritet nazvao ovaj svijet, a jedinstvo kraljevstvo nebesko ili stan oca moga ili pak jednostavno otac. On je naglašavao da njegovo kraljevstvo nije od ovog svijeta i poučavao je put do oca. Ali sve njegove izjave prvo bi se shvaćale konkretno i materijalno, te bi se stavljale u odnos naspram ovog svijeta. Evanđelje po Ivanu iz poglavlja u poglavlje pokazuje te nesporazume. Isus govori o hramu koji će za 3 dana ponovno izgraditi, pritom učenici misle na Jeruzalemski hram, a on misli na vlastito tijelo. Isus sa Nikodemom razgovara o ponovnom rođenju duhu, ali on misli na rođenje djeteta. Isus ženi Kazdenca govori o vodi života, a ona misli na pitku vodu. Primjeri se mogu nastaviti u nedogled. Isus i njegovi učenici imaju potpuno različite odnosne točke. Isus pokušava ljudski pogled skrenuti na značaj i važnost jedinstva, dok se njegovi slušatelji grčevito i bojažljivo hvataju za polarni svijet. Od Isusa ne poznajemo ni jedan jedini poziv da se svijet popravi i pretvori u raj. Ali u svakoj rečenici on je nastojao ohrabriti ljude da se usude učiniti korak koji vodi ka boljitku. Ali taj put isprava uvijek izaziva strah jer vodi kroz patnje i užas. Svijet se može prevladati samo tako da se uzme na sebe. Patnja se može uništiti samo tako da je se uzme na sebe, jer svijet je uvijek i patnja. Ezoterija ne poučava bijegu od svijeta, nego prevladavanju svijeta. Ali prevladavanje svijeta samo je drugi izraz za prevladavanje polariteta, koje je identično sa zadatkom jastva, jega, jer cjelovitost će steći samo onaj koji sa svojim jastvom neće više ograničavati od bitka. Stoga nije bez određene doze ironije ako se put
čiji je cilj uništavanje ega i stapanje sa svime, naziva egoističnim putem spasa. Motivacija takvih putova spasa ne leži u nadi za bolji onkraj ili nagradu za patnje ovog svijeta, nego u vidu da će ovaj konkretni svijet u kojem živimo smisao dobiti tek kada bude imao odnosnu točku koja se nalazi izvan njega samog. Za naše razumijevanje bolesti i ozdravljenja važno je da razumijemo na što se zapravo odnosi ozdravljenje. Izgubili se iz očiju da ozdravljenje uvijek znači približavanje bivanju zdravim u smislu jedinstva, pokušat će se cilj ozdravljenja pronaći unutar polariteta, a takvom pokušaju neuspjeh je zajamčen. Prenesemo li svoje dosadašnje shvaćanje jedinstva koje se može postići samo kroz povezivanje suprotnosti još jednom na područja moždanih polutki, postaće jasno da naš cilj prevladavanja polariteta na toj razini ide pod ruku sa krajem izmjenične dominacije moždanih polutki. I na razini mozga, odnosno ili-ili, mora postati kako tako i-i, a postupno se mora pretvoriti u istodobnost. Univerzalno znanje o tom koraku od polariteta prema jedinstvu svako malo nailazimo u nedostatnim izraženim oblicima. Već smo spomenuli kinesku filozofiju taoizma, u kojoj se govori o dvijema svjetskim silama, to jest snagama, yin i yang. Hermetičari govore o ujedinjavanju sunca i mjeseca, odnosno vjenčavanju vatre i vode. Nadalje, tajnu spajanja suprotnosti oni izražavaju paradoksalnim rečenicama poput ono čvrsto mora postati letimično, a letimično čvrsto. Prastali simbol Hermesova štapa govori o istom zakonu. Ovdje dvije zmije predstavljaju polarne sile koje se moraju sjediniti u tom štapu. Taj motiv naći ćete u indijskoj filozofiji u liku dvaju polarnih energetskih struja u ljudskom tijelu zvanih Ida, žensko, i Pingala, muško, koje se poput zmija obavijaju oko središnjeg kanala Sušumne. Uspije li jogi snagu zmija u tom srednjem kanalu provesti prema vrhu, doživjet će svjesno stanje jedinstva. Kabalist tu spregu prikazuje pomoću triju štapova stabla života, a dijalektičar ih zove tezom, antitezom i sintezom. Ti sustavi, od kojih smo ovdje naveli svega nekoliko, ne nalaze se u nikakvoj kauzalnoj vezi, nego su svi izraz jednog središnjeg metafizičkog zakona, što ga sustavi žele dovesti do različitog konkretnog ili simboličnog izražaja. Nama nije važan neki određen sustav, nego oko za zakon polariteta i njegovo važenje na svim razinama svijeta oblika. Polaritet naše svijesti neprestano se nastavlja pred dvije mogućnosti djelovanja i prisiljava nas, ako ne želimo zapasti u apatiju, da ih razlikujemo. Uvijek postoje dvije mogućnosti, ali mi trenutno možemo ostvariti samo jednu od njih. Tako sa svakim djelovanjem mogućnosti suprotnog pola ostaje neostvarena. Moramo birati i odlučiti hoćemo li ostati ili otići raditi, začeti djecu ili se zaštititi, utužiti novac ili ga zaboraviti, ustrijeliti neprijatelja ili pustiti ga da živi. Muka izbora prati nas na svakom koraku. Ne možemo izbjeći odluku jer nedjelovanje je već odluka protiv djelovanja i neodlučivanje je odluka protiv odlučivanja. Budući da moramo odlučiti, rado bismo odlučili razumno ili ispravno,
A za to trebamo mjerila vrednovanja. Imamo li takve vrijednosti, odluke će biti poprilično jednostavne. Mi začinjemo djecu jer služe opstanku čovječanstva. Streljamo neprijatelja jer ugrožava našu djecu. Jedemo mnogo povrća jer je zdravo, a i gladnima damo da jedu jer je to etički. Taj sustav isprva funkcionira prilično dobro i olakšava nam odluke. Uvijek valja raditi ono što je dobro i ispravno. Nažalost, naš vrijednosni sustav prema kojem donosimo odluke, drugi ljudi neprestano stavljaju pitanje, odlučujući po pojedinim pitanjima drugačije, što također opravdava sustavim vrijednostima. Tko netko koristi zaštitu, jer već ima previše ljudi, neće pucati na neprijatelja, jer neprijatelji su također ljudi. Jede mnogo mesa jer je meso zdravo i pušta gladne da gladuju, jer je to dio njihove sudbine. Utvrđeno je do duše da su vrijednosna mjerila drugih jednostavno pogrešna, a svejedno nas i dalje ljuti što nemamo svi jednaka mjerila za dobro ili loše. I tako svako počinje ne samo braniti svoja vrijednosna mjerila i uvjeravati što je više moguće ljudi te vrijednosti. Na posljedku bi, naravno, trebalo sve ljude uvjeriti u vlastite vrijednosti i tada bismo tek imali dobar, zdrav i ispravan svijet. Nažalost, svi tako misle i tako rat ispravnih mišljenja ostaje u punom toku, a svi samo žele učiniti ono što je ispravno. Ali što je ispravno, a što je pogrešno? Što je dobro, a što je zlo? Zahtjev za tim znanjem postavljaju mnogi, ali oni međusobno nisu jedinstveni i tako opet moramo odlučiti kome ćemo vjerovati. Da čovjek odvajanja zapadne u očaj. Jedini korak koji vodi iz te dvojbe jest uvid da unutar polariteta ne postoji apsolutno, to jest objektivno dobro i objektivno zlo, točno ili netočno. Svako vrednovanje uvijek je subjektivno i treba mu odnosni okvir koji je također subjektivan. Svako vrednovanje ovisi o stajalištu i gledištu promatrača i stoga je u odnosu na njega uvijek ispravno. Svijet se ne može podijeliti na ono što zapravo smije biti i stoga je ispravno i dobro i ono što zapravo ne bi trebalo biti, pa ga valja pobijediti i iskorijeniti. Taj dualizam nepomirljivih razlika između točno, netočno, dobro, zlo, bog i đavo ne vodi nas iz polariteta, nego nas samo vodi dublje u polaritet. Rješenje se nalazi samo u onoj trećoj točki s kojeg su stajališta sve alternative, sve mogućnosti i svi polariteti pojednako dobri i točni, odnosno pojednako zli i pogrešni. Jer dijelovi jedinstva i zato egzistiraju opravdano, jer bez njih cjelina ne bi bila cjelovita. Zbog toga smo kod zakona polariteta upozoravali da jedan pol živi od egzistencije drugog pola, dok sam nije sposoban živjeti. Kao što udisanje živi od izdisanja, dobro živi od zla, mir od rata, zdravlje od bolesti. Svejedno, ljudi se nikako ne mogu osloboditi želje da imaju samo jedan pol, a da suzbiju drugi. Ali tko suzbija bilo koji pol ovog svemira, suzbija sami svemir, jer svaki dio sadrži sredinu. U tom smislu Isus je rekao: što učiniš najmanjem od moje braće, učinio si i meni. Čovjek odavna robuje iluziji da se njegovom aktivnošću, njegovim djelovanjem svijet mijenja, formira ili poboljšava. To uvjerenje je optička varka koja počiva na projekciji vlastite promjene.
Pročita li primjerice neki čovjek istu knjigu više puta u većim intervalima, on će sadržaj svaki put shvatiti iznova, u skladu sa vlastitim stupnjem razvoja. Kad se tom slučaju nepromjenjivost knjige ne bi mogla tako sigurno sagledati, čovjek bi lako povjerovao u razvoj njenog sadržaja. U toj istoj zabludi koriste se pojmovi evolucija ili razvoj. Vjerujemo da evolucija izrasta iz tijeka i zahvata, a ne vidimo da je evolucija samo ponavljanje određenog uzorka. Evolucijom ne nastaje ništa novo, nego onog što oduvijek jest, postupno postajemo svjesniji. Čitanje knjige, i za to je dobar primjer, sadržaj i radnje neke knjige postoje istodobno, ali ih čitatelj može integrirati jedno po jedno. Čitanje iz knjige dopušta sadržaju da postupno nastaje u čitatelju, iako taj sadržaj može već stoljećima postojati kao knjiga. Sadržaj knjige ne nastaje kroz čitanje, nego čitatelj ponavljanjem postupno i u ovisnosti o vremenu integrira određeni uzorak. Ne mijenja se svijet, nego ljudi u sebi samima postupno ponavljaju određene slojeve i aspekte svijeta. Mudrost, savršenstvo i svjesnost znače mogućnost da se sve što jest spozna i promatra u njegovu važenju i odvagnutosti. Mogućnost prepoznavanja reda za promatrača znači biti u redu. Iluzija promjene nastaje kroz polaritet, koja istodobnost rastavlja u postupnost, a kako tako i ili i u ili, tako istočnjački filozofi svijet polariteta nazivaju iluzijom ili majom, obmanom, a od čovjeka koji teže za spoznajem i oslobođenjem zahtijevaju da taj svijet oblika prvo razotkrije kao iluziju, ne bi li spoznao da on u stvari ne postoji kao svijet. Ali koraci koji vode do te spoznaje, odnosno buđenja, moraju se učiniti u ovom polarnom svijetu. Onemogućili polaritet jedinstvu u njegovoj istodobnosti, on će se ponovno uspostaviti zaobilaznim putem vremena, tako što će se svaki pol izbalansirati slijedom njegovog suprotnog pola. Taj zakon nazivamo principom komplementarnosti. Kao što izdisanje iznuđuje udisanje, tako kao što nakon sna slijedi budnost i obrnuto, svako ostvarenje nekog pola tjera suprotni pol da se manifestira. Zakon komplementarnosti brine da ravnoteža među polovima ostane sačuvana, neovisno o tome što ljudi rade ili ne rade. Zakon komplementarnosti brine da se sve promjene pribroje nepromjenjivosti. Mi čvrsto vjerujemo u to da se s vremenom mijenja mnogo toga, a ta vjera priječi nas da vrijeme proizvodi samo ponavljanje istog... Pardon, moram se ispraviti. Znači, a ta vjera priječi nas vidjeti da vrijeme proizvodi samo ponavljanje istog uzorka. Kroz vrijeme mijenjaju se do duše oblici, ali sadržaj ostaje isti. Za naše daljnja promišljanja važno je shvatiti duboku međusobnu pripadnost dvaju polova i uvidjeti nemogućnost zadržavanja jednog pola uz ukidanje drugog. Toj nemogućnosti međutim služi većina ljudskih aktivnosti. Čovjek želi imati zdravlje i suzbija bolest. Želi sačuvati mir i zbog toga
ukida ratove, želi živjeti i zbog toga prevladava smrt. Fascinantno je, je koliko je malo, nekoliko tisuća godina, bezuspješnih napora ponukalo čovjeka da posumnja u svoj koncept. Pokušamo li jednostrano hraniti jedan pol, suprotni pol nezamijećeno proporcionalno raste. Upravo medicina pruža dobar primjer za to. Time što se činilo sve više za zdravlje, bolest je rasla u jednakoj mjeri. Želimo li tom problemu približiti se s novim horizontom, nužno je naučiti gledati polarno. Moramo naučiti da kod svakog promatranje istodobno vidimo i suprotni pol. Naš unutarnji pogled mora oscilirati, ne bi li iz te jednostranosti dopro do uvida. Iako jeziku ne spada lako izraziti taj oscilirajući polarni horizont, u mudroj literaturi svejedno odavna postoje tekstovi koji su te fundamentalne zakonitosti utisnuli u važeću jezičnu formu. Ovo je kraj ovog poglavlja. Polaritet i jedinstvo. Ovaj treći dio ću pripojiti prva dva, pa će to biti sve u jednom videu. Ova tema je izuzetno važna. Mislim, sve su važne, ali ovo je posvećeno dosta teksta. Koliko god da traje video, vjerujte mi, pola toga sam izbacio van. Jednostavno, najbolje da nabavite knjigu sebi, pa detaljno to sami pročitate. Ovo je više da vas informira o važnim segmentima, zapravo za one koje ja smatram da su važniji za princip bolesti i zdravlja. Ukratko ću samo sumirati što se tiče problema i oboljenja i zapravo na što se sama tema tila referira. Znači, bolest nastaje kada se nesvjesni dijelovi nas, znači potisnuti, nesvjesni, traumatski ili nevidljivi dijelovi nas utisnu u tjelesnost da bi bili viđeni i osviješteni. Znači, ako postoji neki događaj ili nešto što mrzite kod sebe, i to je u nesvjesnom segmentu, i ne osvijesti se kroz određeno razdoblje, morati će potonuti u tjelesnost i manifestirat će se kroz tijelo, na tjelesni način. Razlog je vrlo jednostavan i evolucionalan zapravo, jer tijelo ne može lagati. Ako vi imate fizički problem, boli vas. Ako vam nešto izbacuje na koži, recimo, vidite na ogledalu. Vi ne možete pobjeći od toga. Dok malo ljudi će reći, tužan sam, boli me, treba mi pomoć da prevladam ili iscijelim tu bol ili tu tugu. Zato što živimo jednostavno jednom krutom patrijarhalnom društvu i dan danas i emocije se ne priznaju. I onda kad se emocije ne priznaju, one prije ili kasnije potone u tjelesnost kao bolest. Jel? Manifestira se kao bolest. Ono što je bilo spominjano u ovom poglavlju je da ukidanje jednog polariteta, znači supresiranje ili ukidanje ili poricanje ili kako god, dovodi do jačanja suprotnog, znači zapravo dovodi do njegovog jačanja. Ili fokus na jedan polaritet jačat će drugi polaritet. Tu se uvijek jako trenutno referiram na ljude koji vole termin pozitivno razmišljanje i koje se jako puno koristi danas i u coachingu i
i gdje je sve danas ne. Želim referirati na to da je to jako opasno, ljudi još uvijek to ne kuže, jer se nisu pozabavili dubinom u kojem se bavi ova knjiga. Znači, ako forsirate recimo pozitivnost naspram negativnosti, vi zapravo pojačavate negativnost koja buja u nesvjesnom aspektu vašeg bića, vaše nesvjesnom. Inače se ta negativnost manifestirati kroz tjelesnost jednog dana i vi je nećete moći izbjeći. To je zakon. To je zakon polariteta i niko je ne može izbjeći. I kogod da tumači ili govori drugačije, laže sebe i laže vas. I zapravo nije svjestan koliku štetu čini sebi i društvu oko sebe. Znači, jednostavno u polarnom smo svijetu, dualnom smo svijetu i ne možemo odbacivati jedan pol. Bilo da je to pozitivno, bilo da je to negativno. Mi smo sačinjeni od jednog i drugog. I tu je simbol yin i yang. Jel? U svakom dobru, malo zla. Jel? Već znate na šta mislim. Ono na što se još referira u ovom poglavlju je potrebnost. Kad se mislilo na jedinstvo, nije se mislilo isključivo na ono nebesko jedinstvo, sve ljubav, ili što je isto danas duhovna floskula, koja posebna je to tema, koja isto također služi za bijeg od suočavanja sa našim problemima, jer sve je ljubav, ali zašto bi mi nekome zamjerili nešto. Sve to nas to na kraju dovodi do ukidanja jednog polariteta i da izrazimo taj drugi polaritet. U svakom slučaju, znači jedinstvenost u ovom slučaju se mislilo na prihvaćanje polariteta, oba dva, znači i lijevo i desno i gore dole i dobro loše, znači svih polariteta. Ja. A ne na jedinstvo kao božansko jedinstvo i sve to. Božansko jedinstvo jest, ono sve prožima i mi smo svi jedno i to je činjenica, ali isto tako je činjenica smo ljudi, isto tako je činjenica da smo u polarnom svijetu, dualnom svijetu. I kao što sam napomenuo, bilo koje odbacivanje, bilo kojeg segmenta sebe ili bilo kojeg polariteta kao neprihvatljivog, zapravo će pojačati djelovanje tog neprihvatljivog polariteta i potencijalno ga dovesti do tjelesnosti, odnosno do bolesti. Što znači da je bolest manifestacija neprihvaćenog polariteta, odnosno nekog neprihvaćenog dijela sebe, bio on svjestan ili nesvjestan, to je potpunosti nevažno. I možete biti svjesni da vi sebe ne volite, recimo, što je jako malo ljudi svjesno. I kad kažu da oni vole sebe, što ljudi jako vole pričati da vole sebe i kako su oni, kako oni vole sebe. Ali zapravo to je sve maska na van i zapravo duboko unutar sebe još uvijek ne vole sebe. I onda jednostavno se kroz život manifestira sve što se treba manifestirati. S tog gledišta, s tog aspekta, bolest, kao što sam napomenuo, nije zlo. Ako nazovete bolest zlom, opet ste u polaritetu. I opet će vam se ponoviti ista priča. I s tim nećete ništa napraviti. Stoga bolest treba nazvati onim imenom koji jest, a bolest je samo manifestacija. Pojava, simptom onoga što je potisnuto i neizraženo. U trenutku kad se taj dio osvijesti i, jako bitno, proradi, prorada je skroz jedna druga tema, znači osvještavanje, samo osvještavanje kao pojam, znači neko kaže ja sam osvijestio to, to i to, nije dovoljno,
Osvještavanje vam je maksimalno 50% posla, to maksimalno. Nakon toga slijedi suočavanje, prorada i prihvaćanje tog drugog polariteta, odnosno onoga što jest izazvalo problem s kojim se suočavate, jel? Koji god da je. Može i ne mora biti bolest, može biti financijski problem. Može biti ljubavni problem. Znači, kod mene, u mom slučaju, iako je bolest kao put, ja bolest mogu lako povezati i sa običnim ljudskim problemom. Jer ne mora se ne ljubav prema sebi uvijek manifestirati kao fizičko oboljenje, već se može manifestirati na van, recimo ne možete pronaći partnera. Manifestira se na taj način. Što je po meni, mada ljudi ne misle tako često, ali po meni je blaži oblik nego da vam se neljubav manifestira kroz neki, pa recimo oblik karcinoma, jer najčešće karcinomi se manifestiraju zbog toga. Ali karcinom, sad kad sam ga spomenuo, karcinom je tek tema pri načekat ćemo se malo, i ozbiljna je tema. U obe dvije knjige se referira na nju, tako da će tema biti duga, jer ću čitati je iz jedne iz druge knjige i napravit ću se linije na temu karcinoma. Ali kad dođe trenutak, odnosno kad ja budem energetski i psihoemotivno i duhovno i ljudski zreo i spreman da vam podarim jedno takvo isciljivanje. Jer, opet ću ponoviti, kod god, ako idete na neku terapiju, kogod da vam je terapeut ili iscjelitelj, moći će vas dovesti do one razine do koje je i sam sebe doveo. A to uključuje i sve neprorađene i nesvjesne segmente našeg bića. Kad smo već kod toga, kad smo već kod nesvjesnog i naših nesvjesnih dijelovi našeg bića, sljedeća tema je jako zanimljiva, nije duga, ja mislim, u ovom slučaju. Ne, svega par stranica, šteta. Ali je nešto što jako malo ljudi u duhovnom svijetu zna, što jako malo ljudi priznaje, što malo, s čime se kompletan duhovni svijet ne želi suočiti, a to je tema sjene. Vjerojatno ćemo čitati šta je sjena ili koliko god je autor ovdje spominjao, toliko ću i spominjati. Šta je zapravo sjena? I šta sjena zapravo predstavlja? Tema je jako zanimljiva i zapravo je izuzetno važna, bez obzira što je manja od polariteta i jedinstva, ipak je vrlo važno za razumjeti, tako da kroz, nadam se, par dana ću snimiti taj video, pa ili ga sačekajte, ili je već tu dostupan za vas. Kako god ovisi, to sad ovisi u kojem trenutku ste upalili ovaj video. Toliko od mene za ovaj put i do sljedećeg gledanja.